Baviti se ugostiteljstvom i turizmom u Slavonskom Brodu kao i u ostatku kontinentalne Hrvatske nije nimalo lako, no još teže je biti uspješan. Upravo to uspjeva hotelu Art, koji se od početka profilirao kao odlično mjesto za poslovne goste uz veliki uspjeh u njihovu zadržavanju u gradu i koji dan duže. Već ranije u samom hotelu su shvatili da će im trebati više mjesta, a sada je to i realizirano. Spajanjem zgrade u Gajevoj ulici, u prostoru u kojem se sada evo i ovdje nalazimo, dobili smo 13 novih smještajnih jedinica. Ali ne samo to, nego i kroz tu rekonstrukciju, gradeći, uređujući, mi smo usavršavali i rad svojih djelatnika i poboljšavali svoju uslugu, tako da smo evo prije par dana, kada smo zatražili od ministarstva da nam naprave kategorizaciju novih smještenih jedinica, tražili da nam nanovo kategoriziraju i cijeli objekat. I evo prije nekoliko dana na sam Badnjak dobili smo rješenje po kojem je hotel Art postao hotel s 4 zvjezdice. Sa novih 13 smještenih jedinica Art sada ima ukupno 108 ležaja. Tu je 5 luksuzno uređenih apartmana i 28 dvokrevetnih soba, pa se smjestiti mogu i znatno brojnije skupine nego ranije. I u gradskoj turističkoj zajednici mogu biti više nego zadovoljni godinom na izmaku, posebice hotelom Art, koji je zbog povećanja broja noćenja za više od 30% odlučio povećati kapacitet. Posebne pohvale ja bih uputila našoj turističkoj zajednici na čelu s njihovom direktoricom, jer mislim da smo imali izvrsnu suradnju kroz ove 2 godine i da su ovi naši dobri rezultati djelomično i zasluga te naše suradnje s turističkom zajednicom. Sada je pred Artom izazovna godina u kojoj treba nastaviti putem uspjeha i zadržati razinu usluge zbog koje su turisti sve zadovoljniji.